38. susreti likovnih stvaralaca održali su se u Zaboku u sklopu likovne manifestacije Hrvatski sabor kulture. U sklopu susreta održana izložba, a na njoj su predstavljena različita djela od preko 100 autora iz cijele Hrvatske. Kulturni amaterizam je zasigurno jedna aktivnost i jedan stil života koji podrazumijeva talent, ali koji isto tako podrazumijeva istom mjerom i puno ljubavi, puno entuzijazma, puno odricanja. Krapinsko-zagorska županija cijeni kulturni amaterizam i našoj zajednici amaterskih kulturno-umjetničkih društava sufinancira naravno rad, podržava mnoge aktivnosti i smotre i ono što je zapravo najvažnije, potiče sve sekcije i sve kudove sa područja Krapinsko-zagorske županije u predstavljanju kako svojih općina i gradova, tako i Krapinsko-zagorske županije i u Republici Hrvatskoj i šire. Izložba je rezultat godišnjeg likovnog natječaja Hrvatskog sabora kulture, a izloženi radovi odabrani su u konkurenciji od preko 280 prijavljenih radova iz 30 hrvatskih likovnih udruga. Vjerujem da mnogima od vas i nas umjetnost predstavlja nekako utočište, nekakvu duhovnu hranu za nas, bilo da se sami bavite likovnom umjetnošću ili je konzumirate, odnosno posjećujete izložbe, koncerte, kazališne predstave. Ono što me izuzetno veseli je da zaista svake godine ima sve više i više pristiglih radova, što znači da se naši građani predano bave likovnom umjetnošću. Ono što želim reći kao likovni umjetnik i sama i kao osoba koja već 25 godina radi pedagoški rad sa ljudima i uči ih za priprema ih za likovne akademije škole primijenih umjetnosti je da se treba inzistirati uglavnom na crtačkim tehnikama i na likovnim osnovama iz koje će se kasnije izgraditi jako kvalitetni radovi. A onima čija djela ove godine nisu uspjela ući u uži izbor, upućeni su i dobri savjeti, putem kojih bi se trebala povećati šansa za izbore u narednim godinama. A za kraj bi dala nekoliko dobronamjernih savjeta koje smo evo Aleksandra i ja zajedno prošli kada smo prolazile radove. Neki radovi nisu ušli u selekciju ne zato što nisu bili dovoljno dobri, nego nisu možda zadovoljavali pozicije natječaja. Tako da pažljivo čitajte koji su uvjeti. Naprimjer, ove godine smo imali nekoliko izuzetno kvalitetnih radova koji su dimenzijama jednostavno fizički bili preveliki, nisu ulazili u okviri i nismo ih mogli izabrati. Vidite koliko je tu radova, doslovce su svi zidovi puni i radi toga nisu ušli u konkurenciju. Isto tako, valja paziti da fotografije radova budu kvalitetne, jer mi prosuđujemo upravo preko njih, da ih možemo zoomirati, da možemo pogledati detalje, jer upravo preko tih vizuala svojih radova koji nam vi pošaljete, mi odlučujemo da li vi ulazite u selekciju ili ne. Drago mi je da smo i ove godine dodijelili čak 6 nagrada i 13 pohvalnica i evo, toliko od mene. Hvala vam svima i nadam se da ste uživali ovu izložbu. U sklopu susreta dodijeljene su nagrade i pohvalnice Hrvatskog sabora kulture te priznanja likovnim udrugama i autorima čija su djela odabrana za postav izložbe.